Izvolite. Dragi prijatelji, majke, očevi, rodbino palih hrvatskih vitezova, nestalih branitelja, hrvatski vojnici, hrvatski policajci, braćo po oružju, čijim zajedničkim djelovanjem je obranjena i oslobođena Hrvatska, svi hrvatski građani, Hrvatice i Hrvati, svi oni koji se tako osjećaju, koji su lojalni ovoj zemlji i koje vole sretan Dan pobjede Domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Operacija Oluja je jedan od najsmjelijih i najbolje organiziranih poduhvata u hrvatskoj povijesti. To nije običan transakcijski posao i ljudi koji su onog jutra odnosno one zore četiri na peti kretali preko Miljevaca, preko Platoa jer otamo sam jutros kao i prije godinu dana dolazio ovamo u Knin. Mladi momci, u čijim glavama i prsima, tko zna što je tada odzvanjalo, ali sigurno nije spokoj, nego vjerojatno strah. Bojazan, ali i nada, vjera u pobjedu. Strah, taj čovjekov prokleti suputnik, ali katkad kad i mudar savjetnik, nije bio jači od njih. U tome nije bilo ničega osim hrabrosti i ljubavi, ne ludosti, jer to više nije bila ludost, to je bila hrabrost i dobra organizacija. I često, često želim da Hrvatska država u svojim nastojanjima, ambicijama, radovima, uspjesima i pomutnjama ima tu organizaciju čvrstu stegu u demokratskom društvu, doduše koju je tada imala Hrvatska vojska. Tu gore na Vještić gori, koja je na teritoriju Bosne i Hercegovine, već na dinari. Tu u tim krajevima i tu prema jugu i svuda okolo Hrvatska vojska je mjesecima pripremala obruć da porazi neprijatelja. Hrvatska vojska 1995. godine nije ni sjena one iz 1991. odnosno obrnuto. Ona iz 1991. nije ni sjena one iz 1995. Ta je nastala radom, uspjehom i rijetkim neuspjesima. Nabavkom naoružanja koje sjetimo se nije baš bila obična poslovna odluka nego posao s ruba i one strane rube međunarodnog prava sve to netko trebao voditi ali ni tada devedeset godine hrvatska vojska nije bila superiorna vojna sila u smislu tehnologije kojom je raspolagala tehnike kojom je raspolagala modernim zrakoplovstvom toga nije bilo bilo je više nego devedeset jedan ali opet faktor je bio čovjek. I danas kada se razvijamo i kada kupujemo i nabavljamo što pozdravljam srcem i glavom najmoderniju tehniku opet ništa bez ljudi. Sjetimo se nekih od tih ljudi, to su ovdje u ovom kraju jer danas smo ovdje, ovo doduše nije jedino bojište, ali možda najvažnije. Sinovi Dalmacije, Cetinske krajine, Zagore, Bosne i Hercegovine, njih više tisuća ali ne puno više od toga, kao i uvijek mali broj pravih ljudi radili su i stavili na kocku svoje živote, njihove majke, djevojke, očevi i prijatelji su strepili i oni su napravili nešto što se po organizacijskom i načinu pristupa poslu i organizacije, ponovit ću još jednom, rijetko kada događa u Hrvatskoj povijesti, a bio je veliki pritisak i bio je strah. To su naši zapovjednici profesionalni vojnici, ali i ljudi koji do rata s vojskom nisu imali veze i teško da bi ikada i imali, da ih rat nije zatekao na kućnim ognjištima. To je Ante Gotovina, to je Rahim Ademi, to je Damir Krstićević, to je Ante Kotromanović, to je pokojni zapovjednik Puma, Korade, Ivan Korade koji više nije među nama. Sve su to ljudi bez kojih ovoga danas ne bi bilo. I naravno, i naravno političko vodstvo, političko vodstvo koje bez vrhunskih vojnika i bez vjere i zanosa ne može ništa, ali kad se to dvoje sabere i sklopi i kada daje ono što se zove sinergija, a ja to zovem zanos, i strast i ljubav, to je bio predsjednik Republike Franja Tužman i to su bila dva ključna ratna ministra, Gojko Šušak i Ivan Jarnjak, za kojeg mi je žao da ovdje danas nije s nama, Bracek, ali bit će valjda sljedeće godine. Bez malo dobrih ljudi, ključnih ljudi u ključnim trenucima, niti jedan veliki poduhvat neće proći i neće uspjeti. Prošle godine imali smo proslavu gesta. Svjesni, jer nemamo što tajiti, niti se čega stidjeti, da je oko rata, u ratu i nakon rata bilo i nedopuštenih činova i zločina. Međutim, zločina je bilo na sve strane govorimo i trebamo govoriti o svim zločinima. Ja nisam pobornik nauka da je svaka žrtva ista. Ne može biti svaka žrtva ista jer na kraju svaka žrtva će biti obezvrijeđena. Svaka ubijena žrtva je već svaka ubijena žrtva. Ubijani su ljudi i hrvatske i srpske nacionalnosti. Ja sa gestama ne da nemam problema, nego je cijela moja politička karijera vrlo često bila gesta prema slabijima a to su u ovom slučaju u Hrvatskoj pripadnici manjinske etničke zajednice. Ja pripadam Hrvatskoj zajednici i Hrvatskoj državi. Tu preko brda u promjeni u okleju to ne treba zaboraviti. I to ne zato da bi se to bilo kome nabijalo na nos kao odgovornost, nego zato da, niti zato da postavimo neki balans, jer tu balansa nema. To je bol koja toliko preteže na obje strane da ta vaga, da ta poluga u sredini prijeti da pukne. Tu su ubijani ne jedan nego devedeset 3. pa i 4. na svojim kućnim pragovima babe i didovi, bake i djedovi, ljudi koji su imali neku naivnu vjeru da mogu ostati na svom pragu ili kako to neki kažu u ognjištu, međutim ubijeni su. Iznevjereno je temeljno ljudsko povjerenje, za ta obojstva skoro da nitko nije odgovarao. Radi se o desecima ljudi. I to treba naglasiti. I to zaslužuje pijetet. To su sve ljudi sve građani naše države. Druga stvar o kojoj ovdje želim nešto reći je moj prethodnici, odnosno premijer, predsjednik vlade, koji ako nisam pozdravio, pozdravljam sada jer ne govorim iz skripte, su govorili o važnim razvojnim pitanjima. Ja ću jedno sigurnosno. Prošlo je 26 godina od rata i za nas je i jedna teška serija, ne epizoda odnosa sa Haškim tribunalom, u kojem smo bili i za neke stvari odgovorni, ali isto tako optuživani za stvari koji veze s mozgom nemaju. Vidimo i dan danas da u susjednim državama, pa i u Bosni i Hercegovini, za koju želim vjerovati da je prijateljska, jer druge nam nema, imamo granicu dugu stotine i stotine i stotine kilometara, zasipaju Hrvatsku optužnicama, evo i ovih dana, tjedna na mjeseci, protiv hrvatskih ratnih zapovjednika, za neka nedokazana izmišljena djela kolektivne ili zapovjedne odgovornosti od prije 26 godina to nije dobro za međusobne odnose. Hrvatska država u ovom slučaju to je totalitet hrvatske države. To nije samo vlada. To su i drugi organi. Tome jednostavno treba reći, gospodo, taj film ne budete gledali. Tim ljudima se u Hrvatskoj neće suditi i mi ćemo ih zaštititi po svaku cijenu. Samo tako i samo na takav način. To su naši ratni zapovjednici. Možemo računati da ne se svača ozbiljno. Mi tuđe zaista ne tražimo. Ovaj prostor je bio uvijek naseljen najjačima, najtvrđima. Tu se teško opstajalo. Svi te bitke, svi ti ratovi su bili u stvari ovdje ratovi za kontrolu prostora, ali ne za kontrolu prostora na kojem se lako i lagodno živjelo. I sad smo tu gdje jesmo. Hrvati, Hrvatice, mala nacija, mala zajednica, zajednica duha, a ne tla i krvi, zajednica odgoja, svijesti o zajedničkom porijeklu, nekim zajedničkim komponentama i zajedničkom putu u sadašnjost, prije svega, a tek onda budućnost. Krenemo li stalno žaliti nad sobom i smatrati se žrtvom, kukati, ja razumijem motive, da nas nema, da ćemo izumrijeti, nećemo se previše pomaknuti naprijed. Nama izumiranje i nestanak ne prijeti činjenica da nas je ovdje na ovom prostoru takav kakav nesretan i težak jest uopće nastalo i opstalo nekoliko milijuna. Uglavnom prije 150 godina do danas. I da nas danas ima nešto manje nego prije 20 godina, nije razlog za paniku. Ima nas razlog je za kreativnu energiju ovog naroda, ove zajednice, koju treba potaknuti prije svega politička vlast. Mi izumret nećemo. Nismo u puno težim okolnostima, a okolnosti nisu nikad bile pogodnije nego danas. Mi smo u Europskoj uniji, ima nas sasvim dovoljno. Moramo se odrediti šta su naši nacionalni interesi u smislu populacijske politike, koliko ćemo ljudi koji, ne žele, koji žele raditi poslove, koje hrvatski ljudi više ne žele ili ne mogu raditi, uvoziti, kako ćemo se prema njima odnositi, sve to raditi, hladne glave i ponovit ću nešto što govorim relativno često, i mislim da me se neće krivo shvatiti i sebično, kao nacija. Ne zlo, ne pakosno, nego sebično i u vlastitom interesu. Kao što smo i kao što sam dodijelio i ove godine medalje, vjerujem, zadnjem redu ratnih zapovjednika i postrojbi, pa i iz Bosne i Hercegovine, ne zato da napakostim bilo kome s druge strane, nego zato jer ti ljudi to zaslužuju. To je naš dug časti. I tu nemam nikakvog autoriteta. Svoj savjest i očeki, svoju savjesti čekijan će hrvatski ljudi to shvatiti. Zato još jednom zahvaljujem od srca, koliko god da je to moje srce, svim onima koji su bili nesebični, tom malom broju pravih ljudi, koji su se izložili za Hrvatsku sa ograničenim sredstvima, uvjetima poluizolacije, uvjetima u kojima nam ni naši najveći saveznici nisu rekli get go, ajde naprijed, nego ajde pa ćemo vidjeti ako se spotaknete vidjet ćemo, ako uspijete vidjet ćemo, to je bilo daleko od zadanoga. Prema tome, jedini naš saveznik smo mi sami. Mi nismo autistični, nismo izolirani, mi prepoznajemo prijatelje i saveznike. U tome smo, nadam se, dovoljno promočurni i iskusni ovih dana, ali ta pobjeda je isključivo i čisto hrvatska pobjeda. Pobjeda hrvatskog oružja, hrvatske organizacije, hrvatske vjere i zanosa u to da smo u stanju ostvariti svoju državu i da je ta država bolja od onih s kojima smo bili u sukobu. Njima želim sve najbolje. Nadam se, ali vjerojatno zalud, da ćemo ove godine preskočiti sitne inkriminacije i rekriminacije. Možda i nećemo, možda hoćemo. Tu smo za suradnju. Od svojih nestalih ne možemo odustati. Ne možemo odustati od potrage za nekoliko tisuća ljudi ili barem dvije tisuće za koje ne znamo gdje su, i ne možemo pristati na to da se s njima izjednačuju ljudi koji su navodno nestali i u Hrvatskoj, ali su druge nacionalnosti, to su sve naši građani. To ne radimo iz pakosti. To radimo zato što naprosto osim što to osjećamo, nema te vlasti u Hrvatskoj bilo koje koja bi na to mogla okrenuti gluho uho i praviti se da to ne postoji. I to je poruka prijateljima ili susjedima iz Beograda. Sve drugo su stvari oko kojih se možemo dogovoriti možemo i trgovati. Jer trgovina je od najlukavijih i najambicioznijih nacija stvorile bogate nacije, a novac kupuje sigurnost, gradi zidine kao u Dubrovniku, oružje, kulturu, pamet i sve ono drugo što razlikuje civilizaciju od barbarstva. Dragi prijatelji, u spomen na sve pale, na sve slavne, žive i nežive hrvatske zapovjednike, one koji su dali sve, onda kada mnogi nisu znali šta bi i kako bi, veliko im hvala, živjeli oni, živjela naša domovina Republika Hrvatska. Hvala vam.